Veliki pozdrav moji dragi gledatelji. Moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o daleko najopasnijim simptomima da vi u vašem ramenu razvijate nešto što se naziva artritis ramena. Ili možda ćete ovakvu vrstu bolesti i oboljenja još nazvati artroza ramena. I mi kada govorimo o bolesnim i upaljenim zglobovima, možemo specijalno reći da artrotskih promjena ili bolesti koje se nazivaju artritis imate više od 100 vrsta. Imaju raznih svojih karakterističnih simptoma, međutim neke vrste artritisa su puno učestalije naravno od nekakvih drugih. I takva je situacija naravno i u samom ramenom zglobu. I mi kada govorimo o ramenom zglobu, govorimo o zglobu koji je najpokretljiviji zglob u našem organizmu. Ovu vrstu pokreta što mi možemo raditi u ramenu, praktično u svim mogućim smjerovima, možemo zahvaliti anatomskoj strukturi našeg ramena. Jer mi u našem ramenu imamo veliki broj sitnih malih ligamenata, mišića, kostiju i jedna nadlaktična kost koja se uzglobljuje kasnije u sami zglob ramena. I posljedica svih ovih izuzetno pokretljivih, zapravo pokreta u samome ramenu, mi sa vremenom, a posljedica našeg načina života, možda čak i nekakvih ozljeda i slično, mi možemo dobiti artrotske promjene. I sad, izuzetno loša prehrana. Vi u vašem tijelu, ako imate kroničan nedostatak jako bitnih minerala i vitamina, fizički teški napori, određene vrste, rekli smo, ozljeda, čak hormonalne promjene, pa onda manjak vježbanja, jako slaba mišićna struktura i puno toga nama potencira da sa vremenom osobe doživaju artrotske promjene u ramenu. I prvi artritis koji se najčešće javlja, i to praktično u 80 do 90% slučajeva, i ukoliko imate ovakve tegobe u ramenu, vi najvjerojatnije imate nešto što se naziva osteoartritis. A što znači osteoartritis? To znači da sa vremenom, a posljedica raznih perspektiva što sam malo prije nabrojao, vaša hrskavica sa vremenom se počinje oštećivati. Jer u rubnim dijelovima, kostiju i tamo gdje se uzglobljuje, samo zglob ramena, postoji nešto kao folija kojom obrubljuje gornji dio kosti i jedne i sa druge strane u samome ramenu. I kada je hrskavica normalno funkcionalna, ona je, ajmo tako reći, čvrsta, glatka, čak i donekle vlažna i ona omogućuje normalne pokrete u ramenu. Međutim, rekao sam, iz raznih perspektiva vi sa vremenom počinjete oštećivati vašu hrskavicu u ramenu i ona se sa vremenom počne izlizati, na nekim mjestima pukne, ošteti se ili slično. I posljedica svega toga, upale se počinju širiti na okolne strukture u vašem ramenom zglobu. I artrotske promjene u zglobu se u najvećem broju slučajeva manifestiraju duži vremenski period. Vi ćete najčešće primjećivati bolove, otežanu pokretljivost u ranim jutarnjim satima. To je ono kad se probudite ujutro i osjetite bolove u ramenu. Kad malo razgibate ramen nakon 2 do 3 minute, možda 5-10 minuta, vi tijekom većinu dana imate nekakvu normalnu funkciju. Međutim, one početne faze artrotskih promjena izazivat će bol, ukočenost, otežanu pokretljivost u ramenu. I što se situacija sa vremenom pogoršava, vi možete očekivati ovakve vrste tegoba da se šire jedan dio dana, pa kasnije veliku većinu dana. I to je ona progresija artrotskih promjena u samom ramenu, očekujete bolove, ukočenost, otežanu pokretljivost i u određenim vrstama situacija čak ćete imati određene vrste otekljena. I mi ćemo ovako najčešće prepoznavati osteoartritis koji je najčešći problem ramena. Druga vrsta artritisa koji pogađa je reumatoidni artritis. On je jedan od još uobičajenih oblika artritisa u ramena, on je autoimuno stanje. Budući da reumatoidni artritis utječe na obje strane tijela, ako je zahvaćeno jedno rame, vjerojatno će biti i drugo. A doživjet ćete sljedeće simptome, kao što su osjetljivost, toplina i oteklina u zglobovima, ukočen osjećaj u ramenima, osobito ujutro, reumatoidne kvržice koje su izbočene kako se formiraju ispod kože na bilo kojoj površini poput samog zgloba ramena, umor, gubitak težine, čak ponekada ćete imati, ajmo tako reći, zimicu, tresavicu. Međutim, u najvećem broju slučajeva reumatoidni artritis u ramenu, bolovi, otekline, vi kad pipnete ramen, on će izuzetno boliti. I rekli smo, on će se simultano događati u jednom ramenu, ali imate puno veću šansu za reumatoidni artritis da se dogodi i u drugom ramenu. I to je druga vrsta artritisa koja se često javlja. I treća vrsta artritisa je nešto što se naziva posttraumatski artritis. I kada govorim o posttraumatskom artritisu, ako imate određeni prijelom ili ste iščešili ramene,
možete razviti specijalnu vrstu artritisa koji se naziva posttraumatski artritis. Obično se tijelo može samostalno oporaviti od posttraumatskog artritisa, ali stanje može postati kronično ako simptomi traju dulje od 3 do samih 6 mjeseci. I to onda kad ste doživjeli određenu vrstu ozljede ramena koju nikada niste adekvatno zacijelili i ona sa vremenom, ako se nije riješila unutar 3 mjeseca, postaje u kroničnoj fazi i onda je situacija naravno puno teža generalno za liječenje. I što da ja vama kažem? Dakle, ja u ordinaciji toliko godina gledam osobe koje imaju problema sa ramenom. I baš radi te specifične anatomske strukture, stručno pravilno liječenje vam je ključno da bi vi to riješili kako treba. Jer u najvećem broju slučajeva, nažalost, ove vrste tegoba se jako dugo vremena rješavaju i tretiraju. I uvijek ćete dati prednost liječenju pravilnim metodama fizikalne terapije, ali što je još ekstremnije bitno, vi morate kompletno promijeniti vaš način života. Vi ne želite injekcije, tablete konzumirati tjednima, mjesecima koje vam vaš organizam uništavaju. Imate nebrojeni zapravo opcija prirodnih načina liječenja, od specijalnih minerala, vitamina, dodataka prehrani koji vama rješavaju probleme sa hrskavicom, daju vam bolju pokretljivost, daju vam puno bolju perspektivu vezanu za artrotske promjene u ramenu. Ajde, molim vas, vodite mi računa o tome, uskoro ću vam dati izvanredne prirodne opcije liječenja artrotskih promjena u ramenu bez jedne nuspojave. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aure Centar YouTube kanalu, imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama, iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. A sve što bi vi trebali, ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i kao i uvijek svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aure Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše, moji dragi gledatelji, što me pratite do druge teme. Ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Radeći zadnje 23 godine sa pacijentima iz cijeloga svijeta, a posebno zadnjih 14 godina koliko imam svoju ordinaciju koja se naziva Aure Centar iz Valpova u Hrvatskoj, imao sam jednu unikatnu situaciju i mogućnost da na svoj način pokušavam sve vas liječiti specijalno od nečega što se nazivaju bolesti leđa i bolesti zglobova, što je jedna od mojih uskih specijalnosti. Ja vam svake godine liječim tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta upravo od bolesti leđa i bolesti zglobova koji se nazivaju artritisi, artroze, recimo osteoartritisi koji mogu pogoditi vaša koljena, pukove, leđa, recimo ručne zglobove i sl. I sve što sam razvijao svih ovih godina bile su metode liječenja koje će vama prirodno, sigurno i na najbolji mogući način, bez i jedne nuspojave, izliječiti vaše bolesti i oboljenja. I ukoliko ste jedna od tih osoba, a imate bolesti leđa ili zglobova, kontaktirajte moj Aure Centar na ove brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte moj Aure Centar iz Valpova u Hrvatskoj na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate, naručiti se na termine, dođite kod mene u ordinaciju i ja ću za sve vas koji imate ovakve vrste oboljenja pripremiti najidealnije moguće liječenje koje će koristiti najmodernije svjetske medicinske metode terapijskog tipa u kombinaciji sa najboljim prirodnim opcijama liječenja koje će dati šansu vašim leđima i vašim zglobovima da budete trajno, prirodno i sigurno izliječeni od svih vaših bolesti i oboljenja.